Ukratko ću samo iznijeti glavne crte koje nas zabrinjavaju u odnosu na prošlu godinu. Prve dvije se odnose na ostvarivanje socioekonomskih prava. Vidjeli ste da smo u izvještaju dosta pisali o tome da je pitanje obnove i u Zagrebu i u Baniji dvije godine od potresa presporo i neprihvatljivo. Više od 6000 ljudi i dalje živi u kontejnerskim naseljima, dakle u kontejnerima, u uvjetima koji ne zadovoljavaju ljudsko pravo na adekvatni životni standard. U kontekstu socioekonomskih prava i dalje u Hrvatskoj zapravo zabrinjava stopa rizika od siromaštva. Petina naših sugrađana i sugrađanki živi u riziku od siromaštva. U odnosu na godinu prije to je došlo do povećanja od otprilike 1%. Je najpogođenija sa rizikom siromaštva je zapravo Panonska Hrvatska, što je područje zapravo Slavonije i područje Banije koje je bilo pogođeno u potresu. U takvim uvjetima posebno smo obratili pažnju, zapravo zabrinuti smo za ugrožene društvene skupine koji uslijed velikih i rastućih zapravo regionalnih nejednakosti imaju sve lošiji pristup i temeljnim socijalnim uslugama koje Hrvatska kao socijalna država bi trebala pružati, ali vidimo i bilježimo velike nejednakosti u nezaposlenosti i rastu plaća. U tom kontekstu najpogođenije su starije osobe, jednočlane obitelji, djeca u jednočlanim obiteljima i pripadnici nacionalnih manjina, prije svega srpske i romske nacionalne manjine koji tako jednako žive u ruralnim depriviranim područjima. Treće područje koje nas brine u odnosu na prošlu, ali zapravo na onu godinu prije, je zapravo porast govora mržnje prije svega na internetu, kojim su glavne mete LGBT osobe, pripadnici nacionalnih manjina, Romi i Srbi i izbjeglice, odnosno osobe koje traže azil. To još jednom ukazuje da je potrebno uložiti puno veći napor i značajniju energiju u odgoj i obrazovanje mlađih generacija na razvijanju tolerancije i uključivog društva, pošto vidimo da je zapravo najveći broj počinitelja, zapravo govora mržnje su mlade osobe. I četvrta stvar s kojom bi zaključio, dobra je stvar da je evo, prošli mjesec vlada napokon usvojila dvije od temeljnih nacionalnih politika u području ljudskih prava, plan zaštite i promocije ljudskih prava i suzbijanja diskriminacije i nacionalni plan za ravnopravnost spolova. Bili smo bez tih dokumenata više od 5 godina, to je korak u dobrom smjeru, no međutim potrebno je u nadolazećem razdoblju uložiti puno više energije i suradnje sa organizacijama civilnog društva i sa relevantnim stručnjacima kako bi se osmislile bolje mjere javnih politika kako bi zapravo ti planovi mogli biti implementirani i u konačnici ostvariti ono što im je cilj, a to je da se poboljša situacija ljudskih prava u Hrvatskoj, prije svega za one koji su u najtežoj situaciji.